dečke. Kako ti se sviđa ovo igralište? Dobro. A što ti se najviše sviđa? Vrtulja. Što najviše voliš ovdje raditi? Letke. Ovdje mi je baš super. Igram se u igralištu, igram se prijateljima nogomet. Ljuljam se ponekad, pa su došli sada vi, pa ste došli vi, pa se sada malo slikamo, pa se malo družimo s vama. Što ti je najzabavnije? Ljuljačke. A tebi? Ljuljačke. Zašto? Zato što volim se igrati, ljuljati i tako volim se vrtiti. Jel uživaš ovdje s prijateljima? Da. Što radite ovdje na igralištu? Meni je najviše ljuljačke. Zašto najviše voliš ljuljačke? Šta dobro ide jako. Ideš u vrtić? Ja idem pre školu. Zaista nakon toga se osjetio i pomak, pozitivan pomak i u samom uspjehu, učenju i u odnosu prema školi i cijelom nastavnom procesu. Ono što vidimo već nakon godinu i pol dana su zapravo rezultati koji su izuzetno pozitivni. Čujemo pozitivne poruke od strane nastavnika u školama koji kažu da im djeca dolaze znatno pripremljenija u školu. Evo danas smo čuli odgajateljicu u vrtiću koja kaže da su djeca zapravo izvrsna, vrlo lijepo uče, dobro napreduju u hrvatskom jeziku. Znači nekakvi vrlo konkretni napredak već se vidi u dosta kratkom roku. Sve što kao prvo poboljšava uvjete života na samom naselju, pridonosi i boljoj integraciji i djece, a naravno poslije i svih članova romske nacionalne manjine u integraciju u cjelokupno društvo. Djeca imaju potrebu za igrom i igra je isto tako njihovo pravo. I nijedno dijete u Hrvatskoj ne bi smjelo biti lišeno svog prava da se igra. Ljuljaču se. I bolje mi je vrtuljak, tobogan i vrtuljak. Klaskalicu. Reci mi, Jenny, što se tebi ovdje sviđa? Tobogan i ljuljačke. Ovdje mi se najviše sviđa kad se družim s prijateljima, ljuljam se prijateljima i igram se prijateljima.